Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Govori vam Aziz Alili, Medžlis Islamske zajednice Zagreb. Danas je prvi dan mjeseca Ramazana. Ramazan je odabrano, mubarek, blagoslovljeno vrijeme. Vrijeme intenzivnih ibadeta, dobrih dijela. Postač je u stalnom ibadetu. Čak se navodi da je i san postača neki vid ibadeta i zato treba voditi računa o svom ponašanju, svojim riječima i djelima, da ne bi nekim svojim nepromišljenim postupkom ili riječima umanjio vrijednost i efekt posta. Ovom prilikom posebno bih apostrofirao kuranski ajet koji govori o vrijednosti uzvraćanja dobrim na ružno djelo. Dobro i zlo nisu isto. Zlo dobrim uzvrati, pa će ti dušmanin tvoj odjednom prisni prijatelj postati. To mogu postići samo strpljivi, to mogu postići samo vrlo sretni. Kur'an 34. poglavlje, 35. ajet. Post je najbolja škola koja nas uči važnosti i vrijednosti odlika strpljivosti, smirenosti i discipline. U jednom jezgrovitom, ali vrlo sadržajnom hadisi kuciji, Muhammed a.s. kaže: svako djelo koje čovjek učini, njegovo je osim posta. Post je moj, kaže Svevišnji, i ja za njega posebno nagrađujem. Post je štit, pa kada netko od vas posti, neka ne koristi bestidne riječi i neka ne galami. Ako ga neko uvrijedi, opsuje ili iskaže želju za sukobom, neka kaže: ja postim. Ramazan sa svojom temeljnom ustanovom, postom, zahtijeva maksimalnu samosvjesnost. Ne može se u Ramazanu biti nesvjestan. Kao što se ne može nesvjesno postiti, ne može se biti gladan i ne znati da ste gladni. Ramazan je mjesec vrlo izraženog ustroja ljudi u toj svakidašnjoj životnoj praksi koja je uvjetovana postom, ali i jednim drugačijim osjećanjem i ostalih drugih vjerskih dužnosti, pa i ostalih drugih životnih sadržaja. Uz Ramazan sve poprima pomalo drugačiji, ljepši karakter. Post je ustanova koja svjedoči bitnu istinu da je vjera nešto što se prvo događa u čovjeku i između čovjeka i Boga. U postu se ne može lagati. Mnogi vjernici i vjernice skrušeno obavljaju svoje ibadete tijekom Ramazana. Vode računa o svojim postupcima, darežljivi su i susretljivi, suosjećaju s drugima, pomažu siromašne i nemoćne. Mozaik obrednog islama uveliko je društveno usredsređen sa snažnim isticanjem socijalne dimenzije. Kad kažemo da je Ramazan prilika da osjetimo jedni druge, zapravo ističemo jedan socijalni ideal ne samo Ramazana, već i islama. U raznolikim formama individualizma današnjeg doba važno je u vjeri i kroz vjeru pronalaziti duhovne resurse za suosjećanje s ljudima, s onima koji su obespravljeni ili kojima je, osim sustavne društvene brige, potrebna i pomoć. Imajmo na umu da ramazansku edukaciju u milosti i darežljivosti treba držati cijelu godinu. Ramazan je značajan i zbog početka objave Kur'ana, jer je Muhammedu, poslaniku islama, dato znanje koje oslobađa čovjekov um od površnosti, znanje koje pomaže čovjeku da ne zapadne u ropstvo vlastitih slabosti. To je mjesec knjige, mjesec koji nas uči da se čovjek stalno mora obrazovati, usavršavati i biti svjestan da, kako kaže uzvišeni gospodar, mi uzvisujemo koga mi hoćemo, a nad svakim znalcem ima još znaniji. Kur'an 12. poglavlje, 76. ajet. Iskoristimo sav onaj hajr, ono dobro i bereket, blagoslov koji sa sobom nosi Ramazan. Muhammed a.s., poslanik islama, se pred Ramazan obraćao ashabima govoreći im: ljudi, došao vam je mjesec Ramazan sa bereketom, rahmetom i magfiretom. Mjesec koji je bolji od svih mjeseci, čiji su dani važniji od svih drugih dana, čije su noći značajnije od svih drugih noći, čiji su časovi bolji od svih drugih časova. Ljudi, vaše duše su ovisne o vašim djelima. Oslobodite ih traženjem oprosta od grijeha.